Bok ljudi, ja sam Pi i želim vam sretan Bloomsday. A evo ovom prigodom pročitat ću jedan kratki ulomak iz romana Ulix Jamesa Joycea. Pa ovako. Ima grijeha, ili nazovimo ih onako kako ih svijet naziva, loših uspomena koje čovjek skriva u najtamnije zakutke srca, ali one ondje ostaju i čekaju. Može se on truditi da te uspomene izblijede, ponašati se kao da ih nije ni bilo i gotovo uvjeriti sama sebe da nisu postojale ili u najmanju ruku su bile drukčije. Ipak će ih neka slučajna riječ prizvati i one će se probuditi da se suoče s njim u najrazličitijim prigodama, kao privid ili san, ili dok mu def i harfa miluju čula, ili usred hladne srebrne tišine večernje ili na gozbi, u ponoć, kada je težak od vina. Priviđenje neće doći k njemu da na njega nasrne kao na nekoga tko podliježe njegovu gnjevu, niti iz osvete da ga otrgne živima, nego zaogrnuto plaštem prošlosti, šutljivo, daleko, prepuno prijekora.